Već sam ti rekla da odlično crtaš. A ja inače crtam, samo da znaš. Stvarno? Da. Ej, Ana. Ej. Kako ti je ovdje? Prosti, molim te što sam ovako banula, imam jednu molbu. Trebam te nešto. Aha. Ajde nas ljubavi ostavi malo same. Može i ponesi ovo gore u sobu. Došla sam sa lijepim vijestima, ne brini. Saša i ja smo se odlučili vjenčati. Ajme, Ana, to je divno. Imate datum? E, pa zapravo sam upravo zbog toga i došla. Htjela bih da to bude što prije. A ja se nisam još, osim s tobom, baš nikim zbližila. Pa sam ti htjela pitat, jel bi mi pristala biti kuma?